Na poziv podružnice Napredak iz Dervente pripremila sam predavanje o narodnoj nošnji Hrvata sa dervenske općine, jer to je nošnja koja se jako dugo zadržala. Sve tamo negdje i 70. godina se čak mogla susretati u gradu u svakodnevnoj primjeni, a njegovanje tradicije putem nošnje i drugih oblika zadržalo se i dalje, jer su žene kao nositeljice te tradicije bile uporne da sačuvaju svoju tradicijsku nošnju i da je njeguju i da prenose to na mlade. Cilj ovoga projekta je da se obnovi kulturna tradicija Hrvata u Derventi i da se pokuša sakupiti nešto što se zadržalo još u privatnim zbirkama, odnosno u kućama, nešto iz neki tradicijski predmeti, dijelovi odjeće ili pokućstva ili nešto drugo, da bi se na neki način utemeljila neka zavičajna zbirka kako bi mladi znali, zapravo upoznali se sa prošlošću svojih predaka. Ja kao etnolog, inače sam Dervenčanka i zaista mi je izuzetna čast što su me pozvali i rado sam se odazvala pozivu i pripremila to na osnovu objavljenih radova, jer su etnolozi iz Zemaljskog muzeja 70. godina radili etnografsko-folkloristička istraživanja na području općine Derventa. Rezultati istraživanja su objavljeni u glasniku Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine, sveska 3031 1978. godine, što je izuzetno značajno, jer tada je tradicija još uvijek bila živa i moglo se sakupiti jako puno podataka od starijih stanovnika. Za razliku od srpskog stanovništva, hrvatsko stanovništvo je dulje sačuvalo nošnju i dulje je nosilo u primjeni. Srpsko stanovništvo je dosta ranije